Mi smo danas ovdje da izrazimo svoje pravo na demokratski protest zbog svega što se dešava u našoj državi, a jasno je da na svakom koraku imamo nevjerovatne situacije kršenja Ustava. Znamo da nam je država na ivici propasti, znamo da nam po državi kolaju razno razne službe čuda. Stanem na ponovno odlučivanje zakona o izmjenama i dopunama zakona o predsjedniku Crne Gore. Glasalo je 44 poslanika.